35. dan od pojave novog virusa u Republici Hrvatskoj. Zabilježena su 352 nova slučaja ove bolesti, tako da je trenutni broj oboljelih aktivnih slučajeva u Republici Hrvatskoj 2996. U protekla 24 sata učinjeno je 4342 testiranja, a postotak pozitivnih u ukupnom broju testiranja je 8,11. Na bolničkom liječenju se nalazi 1474 osobe, od kojih je 138 na respiratoru. U protekla 24 sata, nažalost, preminulo je 28 naših sugrađana, što nam daje ukupnu brojku od 4827 preminulih. U samoizolaciji se nalazi 15729 osoba, a zaključno sa 23. siječnja cijepljeno je 69984 osobe. Jedna od najtužnijih vijesti od početka ove globalne pandemije. Jutro sam saznao za tu vijest i ovom prilikom izražavam sućut obitelji. Zatražio sam očitovanja o tijeku liječenja iz klinike za dječje bolesti u Zagrebu i iz klinike za infektivne bolesti. Za sad sam dobio najveći dio dokumentacije, međutim zbog Zakona o zaštiti prava pacijenata ne mogu sve iznositi, ali reći ću ono što je već poznato i što je relevantno, da je dječak koji je preminuo bio pozitivan na testiranje na novi koronavirus, te da je preminuo najvjerovatnije od multisistemskog inflamatornog sindroma, odnosno multisistemske upalne reakcije koja je opisana u dječjoj dobi. Dakle, prema literaturi u dobi od 2 do 15 godina moguće ovakvo zbivanje i to zbivanje je uzrokovano i trigerirano je samom infekcijom, međutim dolazi do jednog prekomjernog upalnog odgovora u organizmu koji zahvaća krvne žile i na taj način može zahvatiti i više organa, i srce, i pluća, i bubrege, i nažalost nerijetko završava najtežim ishodom. Nažalost, najvjerojatnije se to desilo i u ovom slučaju, s time da moram naglasiti, dok se ne završe neki daljnji koraci i daljnje analize, ne možemo apsolutno tvrditi da ovo je istina, međutim, prema dosadašnjim izvještajima, otprilike stvari su da. Sudbina nije htjela da to ide u dobrom smjeru, a naravno da su ne samo pedijatri, nego liječnici obiteljske medicine upoznati sa ovakvom mogućom reakcijom. Mislim da je to pred nekoliko mjeseci u više navrata i profesorica Markotić ranije navodila kao moguće posljedice infekcije COVID-19, odnosno djelovanje novog virusa. Naravno nemam podatke, međutim činjenica je da je iznimno malo djece koji su zaraženi ovim virusom i koji su simptomatski iznimno malo. U ovom trenutku apsolutno nitko nije teže od djece bolestan, niti je približno stanja poput ovog kliničkog stanja. Ovo što se događa dešava se iznimno i na svjetskoj razini, a pogotovo na razini zemlje od oko 4 miliona stanovnika, stoga možemo reći da je iznimka i u ovom trenutku nema prijetećih sličnih slučajeva, kao što u ovom trenutku nismo ni primijetili povećanu incidenciju zaraze kod djece. Brojevi zaraza kod djece su iznimno mali. Pa su isto tako i pojedinim županijama. Složili smo se da je u ovom trenutku naše stanje epidemiološko iznimno zadovoljavajuće, što nam dozvoljava da razmišljamo eventualno i o nekoj relaksaciji, iako većina zemalja Europe razmišlja o dodatnom zatvaranju. To, sama ta činjenica naglašava koliko je ovaj razgovor bitan, koliko je potrebno utemeljeno promisliti o svim budućim aktivnostima, jer o tome ovisi i budućnost zdravlja građana Republike Hrvatske. Stoga budite sigurni da ćemo detaljno analizirati sve ove elemente. To vam je jedan vrlo zahtjevan, rekao bih, filigranski posao gdje smo kao prvo evaluirali dosadašnju učinkovitost svih mjera, stavili ih u jedan širi kontekst uključujući ekonomski, te smo se dogovorili u sljedećem tjednu, s obzirom da znate da ove mjere koje su sada na snazi ističu 31. siječnja, da ćemo tijekom sljedećeg tjedna još
evaluirati određene stvari koje su danas točno determinirane i svaki resor je dobio određeni točno definirani zadatak da u komunikaciji sa epidemiološkom strukom evaluira pojedine elemente i da onda donesemo određene mjere koje će, mislim, biti primjerene trenutku epidemiološke situacije u Europi, Hrvatskoj, činjenici da su oko nas i neki novi virusi, odnosno nove varijante virusa, prema tome sve to skupa je potrebno uzeti u obzir. Jedan iznimno zahtjevan posao i vrlo dinamičan. Naime, mi možemo sada planirati nešto. Međutim, ako za 3 ili 4 dana iskrsne neka nova okolnost u smislu, na primjer, pojave nove varijante virusa u Republici Hrvatskoj, sve pada u vodu, sve moramo iz početka prilagođavati. Prema tome, vrlo, vrlo dinamičan i zahtjevan proces koji su svi ministri shvatili vrlo ozbiljno, uključujući epidemiološku struku, i danas dobili egzaktne zadatke što i kako početku tjedna evaluirati da bi do kraja sljedećeg tjedna, ukoliko ne bude nekih novih epidemioloških okolnosti, donijeli nekakve nove mjere. I ja mogu čak i naglasiti naše nastojanje da realiziramo nešto kao nagrada hrvatskom narodu na odgovornom ponašanju i zahvala za ovu epidemiološku situaciju koju imamo, međutim to mora biti stvarno u kontekstu epidemiološke situacije i zbivanja u čitavoj Europi, uključujući i ovu najnoviju situaciju sa cijepljenjem, a to više manje znate kako je, došlo je do određenog poremećaja na osnovu toga što najveće farmaceutske industrije, koje su proizvođači cjepiva, koje u ovom trenutku odobreno, nisu poštovali prethodne ugovore o kupnji, koji su na neki način potpisani i koji su definirali i dinamiku i količinu isporuke cjepiva. Stoga je još jedan od elemenata današnjeg sastanka bio upravo i to, i usuglasili smo se da ćemo i sami kao Republika Hrvatska, ali isto tako u okviru Europske unije, odnosno Europske komisije, tražiti još jednom od nadležnih da razgovaraju sa proizvođačima cjepiva, da im ukažu na ono što je dogovoreno i da nađu način na koji bi eventualno mogli utjecati da se te ranije dogovorene isporuke realiziraju. Djelatno zajedno sa epidemiolozima evaluira najbolji način ujednačavanja tih mjera. Dakle, nije dobro i to čitavo vrijeme nastojimo da su te mjere ujednačene, da se prema svima odnose na isti način. Međutim, s obzirom na kompleksnost gospodarskih i inih zbivanja, to nije moguće uvijek postići. Naravno da to nismo napravili namjerno, ali se može desiti takva situacija, recimo da pojedini kafići su zatvoreni, a s druge strane imamo izdavanje toplih napitaka, kava u pojedinim kioscima, na benzinskim pumpama, u pekarnicama, što zasigurno nije dobro. Stoga smo razgovarali o tome i rezultate tih analiza, kao što sam rekao, imat ćete početkom tjedna. Isto se odnosi i na teretane. Ministrice sporta sa epidemiolozima i odgovor na ova pitanja, kao što sam već rekao, imat ćete otprilike do sredine tjedna. Što je sa školama? Je li točno da će se učenici 8 sati da vratiti? Da, i tu ste dobro informirani, razgovara se o tome da se učenici viših razreda, znači od 5. do 8. vrate u školu, međutim i to vam u ovom trenutku ne mogu reći.